Podržavam zapisničarke na sudovima i u DORH-u koje rade za 650 eura, ali nisu pristale na ucjenu i nemoralnu ponudu Andreja Plenkovića i vlade od 180 i 50 eura. Malo ih je 4.500, ali imaju hrabrosti i rekli su ne, ustvrdio je Stipo Mlinarić, izražavajući potporu prosvjedu sudskih zaposlenika. Podsjetit ću samo hrvatsku javnost. Zakon o plaćama državnih i javnih službenika je naprasno povučen prošle godine u 12. mjesecu iz saborske procedure. Namjerno ga nisu donijeli. Čekaju 12. mjesec ove godine da bi promijenili koeficijente i da bi ušli u izbornu godinu sa povećanjem plaća da bi dobili izbore. To se oni nadaju. To je modus operandi HDZ-a. Što je u Hrvatskoj važno, a što HDZ vrlo dobro zna, upitao je Mlinarić. Podmiriti tri stupa, ja bih to tako nazvao, u državi. A to su vam državni i javni službenici, to su vam braniteljske udruge i to vam je crkva katolička. Ako uspijete te tri kategorije kupit ili ucijenit, onda imate mir u državi. Dodao je Mlinarić kako njegov bratić kao policajac u Njemačkoj ima neto plaću 2400 eura, a naši policajci koji su, kaže, uz vojsku i sudstvo stup svake države, maksimalno 900 eura uz sve noćne smjene, blagdane i prekovremene. Recite mi ko sa 650 eura, poput ovih žena koje rade po sudovima, ko može preživjeti u Zagrebu, u Osijeku, u Puli, u Splitu, u velikim gradovima, jer u velikim gradovima se i nalaze sudovi. Recite mi kako mlada osoba može kupiti sebi stan, osnovati obitelj sa plaćom od 650 ili 700 eura, ili 750 eura. Kad će si kupiti stan? Nikad. Nikada. I zato ja ih pozivam ovim putem da ustraju u svojim zahtjevima, da ne pristaju na mrvice koje padaju sa premijerovog stola. Novaca u državi ima. To se vidi po proračunu koji se puni bolje od očekivanog zahvaljujući inflaciji većoj od 10%, dodao je Mlinarić, naglašavajući kako mu je drago što sudski djelatnici nisu podlegli ucjenama od strane premijera. Rekao je i kako su se njihove radne kolege suci kao i liječnici dogovorili s Plenkovićem, dok su medicinske sestre, zapisničari i ostalo osoblje izostavljeni iz dogovora, o čemu, kako kaže, najbolje govori tekst iz pjesme Bogati se za sebe pobrinu. Obrinu.